Članovi udruženja dijabetičara Hercegovačko-neretvanskog kantona Insula ove subote će biti dio humanitarne trke koja se održava u okviru Mostar Run vikenda. S obzirom da u trci učestvuju i njihovi članovi, pozvali su sve građane Mostara da dođu na trku i na taj način pomognu i podrže sve trkače. Nama je to jako značajno iz razloga što je bavljanje fizička aktivnost, odnosno bavljanje sportom, jedna od temeljnih stvari u regulaciji dijabetesa. Jako nam je drago i jako smo zahvalni što će se djeca zapravo moći educirati na pravi način već od najmlađe dobi sa ovom dječjom utrkom, a vidimo da su i odrasli na neki način motivirani na sve to s obzirom na humanitarnu utrku koja se održava u našu svrhu. Pored polumaratona, ove godine imamo i humanitarnu utrku građana na 4 km koja ide za doprinos, odnosno pomoć radu udruge dijabetičara Hercegovačko-neretvanske županije Inzula. S tim smo željeli svrnuti pozornost na važnost tjelesnog vježbanja kako u prevenciji dijabetesa kao jedne epidemije koja se događa u svijetu, što zbog stresa, što zbog nedostatka tjelesne aktivnosti, što zbog različitih drugih problema, tako i u Hercegovini imamo taj problem i ovim putem želimo svrnuti na važnost tjelesne aktivnosti, kako za samu prevenciju te bolesti, tako i kad ta bolest dođe, za samu regulaciju te bolesti i podizanje kvalitete života samih dijabetičara. Malešević ističe kako će sredstva koja udruženje dobije poboljšati uslove za rad udruženja i pomoći im u daljem djelovanju. Mi smo trenutno u postupku prelaska iz naših sadašnjih prostora, odnosno već smo ih odjavili, traženja novih i evo treba nam jedan malo adekvatniji prostor u kojem možemo primiti sve naše članove, nastaviti sa svojim raznim aktivnostima, to su vam seminari, radionice, osvještavanje ljudi, pomoć ljudima koji su tek dijagnosticirani ili recimo roditeljima kao što smo bili mi. Kada se dijete razboli imate jako puno izazova i udruga kao takva zapravo ima jako, jako puno posla za raditi jer kao što ste mogli vjerovatno primijetiti preko 12.000 dijabetičara je registrirano u HNŽ-u i nažalost ta brojka se ne očekuje smanjivati nego je vrlo izgledno da će i rasti. Na humanitarnoj trci koja će se održati 23. marta, pored članova udruženja Insula u trci će učestvovati i djeca sa Down sindromom. Posebno bih istakla zahvalnost organizatorima utrke što su pored naše udruge također pozvali djecu sa Downovim sindromom da sudjeluju u dječjoj utrci. S obzirom da oni ovih dana, specifično od 21. ožujka, obilježavaju svoj dan, jako nam je drago evo, da s ovom utrkom i mi možemo na neki način podržati njihovo djelovanje. Udruženje je prije nekoliko dana održalo i sastanak sa predstavnicima Zavoda zdravstvenog osiguranja Hercegovačko-neretvanskog kantona na kojem se razgovaralo o potrebama osiguranika oboljelih od dijabetesa te načinima na koje Zavod može utjecati na poboljšanje kvaliteta života i povećanje prava osiguranika oboljelih od ove bolesti. Sama udruga je isto na nivou HNŽ-a potaknuta ovom peticijom, inicijativom zapravo, također dobila vrlo, vrlo veliku podršku od strane Zavoda za nabavu kontinuiranih mirača, ali kažem, to je sad jedna cijelodržavna inicijativa, pa evo mislimo da su to onako dosta korisni koraci, a aktivnosti udruge, ja mislim da će biti zapravo u ovom sanitarnom periodu jako posvećeni zapravo djeci u osnovnoj školi. Jako je važno, s obzirom na veliki broj oboljelih, a imamo znači u udruzi mi samo HNŽ-u 80 djece oboljelo od dijabetesa 1 i kako je to tipična dob koja se većinom veže uz školu, izuzetno je važno da se svi nastavnici pravodobno informiraju, educiraju kako se nositi sa takvom djecom razdi, da sva ostala populacija bude svjesna njihovih potreba i potencijalnih problema s kojima se oni susreću u svojoj bolesti. Udruženje je nastalo sa ciljem da zaštiti društvene, zdravstvene i ekonomske interese osoba koje boluju od dijabetesa u Hercegovačko-neretvanskom kantonu. Cilj udruženja je usmjeriti svoj rad prema unapređenju svijesti i kontrole dijabetesa.